Kao i nedavno grad Pula, tako je danas i Županijska skupština u Pazinu dala zeleno svjetlo za zaduženje Županijskog centra za gospodarenje otpadom na Kaštijunu. Zaduženje iznosi 20 milijuna kuna, a s tim novcem bi se, između ostalog, trebalo spriječiti širenje neugodnih mirisa s Kaštijuna. Za modernizaciju centra morat će se uložiti više od 32 milijuna kuna, od čega 12,5 milijuna osigurava država, a ostatak, odnosno 20 milijuna kuna, grad Pula i Istarska županija, osnivači Kaštijuna. Grad je nedavno donio odluku o zaduženju, a danas su to isto izglasali županijski vijećnici. Grad Pula vlasnik je 51% poslovnih udjela u centru, a županija 49%, i sukladno tome raspodjeljuje se spomenuto zaduženje 20 milijuna kuna. Tako je Županijska skupština dala suglasnost na zaduženje od 9,8 milijuna kuna. Kredit od 20 milijuna kuna uzeo bi se od Zagrebačke banke uz otplatu na 10 godina i fiksnu kamatu od 1,34% godišnje. S tim bi se novcem centar u tehničkom smislu trebao dodatno opremiti kako bi se u budućnosti spriječili neugodni mirisi, a Kaštijun postao efikasniji i ekološki prihvatljiv za građane i samo okruženje. Sa planiranim ulaganjem morat će se riješiti vršna opterećenja u turističkoj sezoni, kada na Kaštijun stižu puno veće količine otpada nego što ih postojeći kapaciteti mogu obraditi. Postoje velika vjerojatnost, visoka vjerojatnost da će ovoga ljeta sve, da će se primijetiti pomaci na bolje. I kao što sam rekao u svom obraćanju prije, to je početak uspostavljanja sustava gospodarenja sa otpadom na nivou cijele županije, koji mora biti koordinirani. Funkciju koordinacije ova županija neće ispuštati iz svojih ruku. Mi ćemo i dalje imati povjerenstvo, mi ćemo i dalje koordinirati komunalna poduzeća, jer to je potrebno, to je neophodno. Bez toga mi rješenje za otpad narednih 10-20 godina imati nećemo. Integralnu snimku sa današnje sjednice u Pazinu možete pogledati večeras u 21 sat.